Pirotehnički tim Norveške narodne pomoći na lokalitetu Gorica jučer je počeo tehničko izviđanje i čišćenje površina sa zaostalim kasetnim streljivom u neposrednoj blizini stambenih objekata, te već koncem dana uklonio prvi neeksplodirani zvončić. Operativ broj 1, to jeste Vuković Milomir, znači pronašao je u svojoj radnoj stazi jednu kasetnu podmuniciju tipa KB1. Znači ona je se nalazila na samom rubu livade koja se koristila i površine koja se ne koristi, to jest kortove rijeke, znači koje je obraslo žbunjem i granjem. Na ovom lokalitetu civilna zaštita je odmah po raketiranju uklonila kasetno streljivo koje se moglo vidjeti golim okom. Ono što je bilo na površini zemlje, on su uklonili. Znači, a iz iskustva kasetna municija može da potone do 20-30 cm, tako da očekujemo pronalaske na ovom dijelu. Površina zadatka Gorica je 20.000 četvornih metara koji će, ako to vremenski uvjeti dopuste, biti očišćeni za nepunih mjesec dana. Livnjaci i Norveška narodna pomoć su, nažalost, već stari znanci, točnije od 2012. godine. Znači, radili smo više projekata, Dobro, Smrčani, Prolog, Prisap, Golija. Znači, 4-5 projekata smo uradili i pronađeno je dosta kasetni zaostali municije tipa KB1. Livanjska općina je u ratu bila izložena čestom granatiranju, a nerijetko su korištene rakete Orkan M87. Jedna od njih je na ovo područje pala 1993. Raspršena neeksplodirana zrna, takozvani zvončići, velika su opasnost po lokalno stanovništvo, posebice za djecu, a bilo ih je i u najužem gradskom središtu pa i u dvorištu dječjeg vrtića.